i s nama trže neki nepoznat zvuk. Otvorim sanjive oči, nikog ne vidim u mračnom sobi. Opet one moje noćne more kada mi se čini da si ustao i bezosjećajno zatvorio vrata. A onda bol u stomaku od saznanja da te nema više. Sklapam oči i zavlačim ruku pod prazan jastuk s lijeve strane. Mjesto prazno i hladno. Ponovo otvorim oči tražići tvoju sliku na noćnom ormariću. Blaga mjesečeva svjetlost pada na tvoje nasmijano lice. Gledaš me onim vragolastim pogledom. Iza tvoje glave je buket livatskog cvijeća kojeg si uvijek kupovao za moje rođendane. U tvom izrazu nešto posebno. Nije ni mangupsko, nije ni zavodničko. Nekakva nježnost zrači iz njega, ali i sve ono što sam mislila da nije. Tvoj osmih ne silazi sa lica, a ja svoje pokrila rukama da ne vidiš grimasu bola, da ne vidiš suze. Stid me da pomisliš da sam slaba, da sam poklekla pred ovim zemaljskim porocima tuge, dok tvoja duša nebesima polako jezdi. Hoćeš li doći da me opet ljubiš kao nekad prije? Hoćeš li uzeti i otjerati ovu moju bol da mi bude lakše? Da mogu da te gledam dok se ti sa slike smiješ?